Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Ivanu. Toma, zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne bijaše s njima kada dođe Isus. Govorili su mu dakle drugi učenici: vidjeli smo Gospodina. On im odvrati: ako ne vidim na njegovim rukama biljeg čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegov bok, neću vjerovati. I nakon 8 dana njegovi učenici bijahu opet unutra, a s njima i Toma. Vrata bijahu zatvorena, a Isus dođe, stade u sredinu i reče: mir vama. Zatim će Tomi: prinesi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma: Gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus: budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. U usporedbi današnje crkve s prvom zajednicom može netko reći kako su oni bili tu, nadomak Krista. S njim su živjeli i dakako da je njihova vjera, njihov polet, radost i ushićenje bilo veće nego što je naše danas. Ali takvo razmišljanje bilo bi sasvim pogrešno. Takvo bi razmišljanje umanjivalo činjenicu da Isusova riječ jednako govori danas kao i nekoć. On i danas govori nama i prisutan je u sakramentima koje nam je ostavio kao susretište Boga i čovjeka na ovome svijetu. Čuli smo kako ni prva zajednica nije bila bez poteškoća. Slušali smo o Tomi koji nije bio prisutan o Kristovu dolasku među učenike. Uvidjeli smo njegove poteškoće i poteškoće zajednice koja mu je prenosila ono što su oni iskusili. Toma je bio sumnjičav. Tražio je dokaz za svoju vjeru. Tražio je nešto opipljivo. Jednako kao što je bio vidljiv učitelj raspet na križu, jednako kao što su ga zamotano u povojima položili u grob, Toma i sada traži vidjeti, opipati, svojim rukama dodirnuti. Teško mu je povjerovati u riječi zajednice. Možda je teško upravo iz razloga jer se ne radi o svakodnevnome događaju i nečemu što bi bilo logičan slijed događaja. I mi vidimo zajednicu koja prenosi doživljeno i uočavamo učenika koji ne vjeruje odmah iskazu zajednice. I dolazi do teške situacije. Zajednica je postojana u vjeri, ali Toma još ne vjeruje. Zašto se to dogodilo? Evanđelist Ivan nam u ovome izvještaju mnogo toga donosi što se može činiti nebitnim, a dobro je osvrnuti se upravo na to. Opisujući Isusov dolazak među učenike nakon uskrsnuća u proslavljenom tijelu, Ivan govori o dolasku u sredinu. Isus stane u sredinu. Sredina je ono mjesto na kojem Isus od svakoga jednako udaljen, ili možda bolje rečeno, jednako blizu. To će reći kako Isus svakoga jednako dodiruje i susreće. I upravo se tada iz sredine daruje mir učenicima. Mir i Duh Sveti kojega su oni primili. Zajednica prima poslanje, te možemo reći kako je njezin prvi navještaj zapravo navještaj jednome od njihovih, Tomi. Pogledajte koliko se problema i nejasnoća javlja kada se netko izdvoji iz zajednice. Ne treba to biti namjerno izdvajanje. Izdvajanje može biti nama posve običan slučaj. Naprimjer, nedolazak na Euharistiju, na molitvu, na sakramente, izbjegavanje vršenja dijela milosrđa. I tu se događa nesklad između pojedinca i zajednice. Zajednica okupljena oko Gospodina uvijek prima mir iz svoje sredine, jer je njezina sredina upravo sam Gospodin. Neka i naša vjera bude svjetionik svima koji trebaju pomoć, koji trebaju zajednicu u kojoj će susresti Krista.
dođimo Kristu i dovodimo druge Kristu. Prinosimo ruke svoje nevjere Kristu kako bi nam On darovao vjeru u kojoj ćemo ga prepoznati i priznati svojim jedinim gospodinom. Neka nam na tom putu pomogne i zagovor svetoga Tome apostola.